Weekend Flash započinjemo jednom proslavom rođendana. Roxy Klub Dubrovnik proslavio je velikih 28 godina postojanja. Taj dubrovački dnevni boravak privukao je veliki broj Dubrovčana koji godinama dolaze u Roxy na živu svirku izvrsnog benda zvanih Konavoski Whitesnake, odnosno Bjelovška band. Uz tortu i šampanjac i najavu novih glazbenih večeri uživo, Roxy već odavno uživa status kultnog okupljališta. Osnivač i dugogodišnji umjetnički direktor folklornog ansambla Linđo Sulejman Muratović, koji je brendirao dubrovačke amatere poput pravih profesionalaca, izgleda vraća se u Linđo. I to navodno na sam poziv ravnateljice Dubravke Sarić. Upravno vijeće Linđa ovog bi utorka trebalo na sjednici raspravljati upravo o tome, jer se odnosi između plesača i ravnateljstva još uvijek nisu popravili. Sule bi se trebao pozabaviti upravo harmonizacijom odnosa unutar institucije, a oko svega se čeka odluka upravnog vijeća. Tjedan civilne zaštite završen je vježbom operativnih snaga u Gospinom polju. Vježbom su vatrogasci i HGSS simulirali slučaj spašavanja iz ruševina i izvlačenja unesrećene osobe iz automobila. Održan je na Stradunu i mimohod i postrojavanje snaga zaštite i spašavanja županije, a smotru su izvršili župan Nikola Dobroslavić i načelnik sektora za civilnu zaštitu pri Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje Robert Mikac. Osim operativnih snaga u mimohodu su sudjelovali i dubrovački trombonjeri, glazba zatoni, mažoretkinje, a predstavljena je i oprema koju koriste policijske postrojbe, HGSS i vatrogasci. U sedmom kolu A skupine LEN Lige prvaka Jug je u Gružu poražen od Barcelonete s 8:9. Zbog niza loših rezultata Juga, upravo kluba donijela je odluku i smijenila trenera Veselina Đuha, kojeg će zamijeniti trener zlatnih kadeta Miho Bobić. Đuho preuzima mjesto trenera juniora, Maro Balić, dosadašnji pomoćnik glavnog trenera, preuzima mlađe juniore, a sadašnji trener mlađih juniora, Mile Smodlaka, obavljat će ulogu pomoćnika Miha Bobića. Weekend Flash završavamo izvješćem Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske, koja ovog vikenda broji 7 prometnih nesreća s jednom osobom teže, a 4 lakše ozlijeđenima. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prekršaja poduzeli 802 represivne mjere, čak 266 zbog prekoračenja brzine i 18 zbog vožnje pod utjecajem alkohola. Iz prometa je isključeno 30 vozača i 7 vozila.